Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Dobrodošli na sat glazbene umjetnosti. Na današnjem satu glazbene umjetnosti razgovarat ćemo o velikanima klasicizma, o Josefu Haydnu. Za početak, od pribora će vam biti potrebna bilježnica i olovka te udžbenik iz glazbene umjetnosti. Čitač QR kodova koji možete pronaći ovdje na linku, a sve poveznice za skladbe koje ćemo danas slušati nalaze se u opisu ovoga videa. Današnji sat ćemo započeti s ulomkom jednog glazbenog primjera, a vaš je zadatak da nakon slušanja odredite izvođače te na što vas podsjeća ovaj ulomak, odnosno podsjeća li vas melodija ovog ulomka na neku skladbu koju već od prije znate. Primjer ćemo zajedno pogledati i poslušati. Nakon što smo zajedno pogledali i poslušali glazbeni ulomak, došli smo do zaključka kako su izvođači gudački kvartet, a ovaj ulomak je današnja himna Njemačke. Za znatiželjne neka bude zadatak malo više istražiti kako je ovaj Haydnov gudački kvartet postao himna Njemačke. Primjer koji smo slušali bio je Haydnov gudački kvartet u C-duru, drugi stavak. Nakon što smo se upoznali s poznatim gudačkim kvartetom, sljedeći zadatak će nam biti da uz izvođače odredimo i usporedimo prijašnji primjer i ovaj koji ćemo sada slušati. Po čemu su oni slični? Zajedno ćemo pogledati i poslušati glazbeni ulomak. Thank you.
Nakon što smo zajedno pogledali i poslušali glazbeni ulomak, došli smo do zaključka da ovu skladbu izvodi mješoviti pjevački zbor, a ono što je slično između ova dva poslušana ulomka je ista melodija, odnosno tema, a upravo ova poznata melodija je preuzeta iz narodnog napjeva Gradišćanskih Hrvata. Jutro rano ja se vstanem. Vjeruje se kako je Hajdna jako zanimala povijest ljudi s kojima je dijelio svoju svakodnevnicu, te ovo nije jedini napjev Gradišćanskih Hrvata koji je preuzeo za neka svoja velika djela, o čemu ćemo razgovarati malo kasnije. Primjer koji smo slušali bio je međimurska narodna popevka Jutro rano ja se stane. Jozef Haydn je rođen 1732. godine u jednom malom austrijskom selu na sjeveru Gradišća, a nedaleko od mađarske granice. Prvi dodir s glazbom ostvario je podukom iz violine, čembala i pjevanja, a ujedno je bio član dječačkog zbora Bečke katedrale u kojoj je boravio do svoje 17. godine, gdje je svojim aktivnim sudjelovanjem u nastupima zborova i manjim orkestrima zarađivao za život, pošto nije bio baš iz imućne obitelji. Stupio je u službu kneza Esterhazija, mađarskog velikana, te je većina njegovih djela bila skladana upravo po njegovoj narudžbi. Dvorac u kojemu je Haydn boravio i djelovao imao je dvije kazališne dvorane, od kojih je jedna bila za opere, a druga za predstave, te dvije raskošno opremljene velike koncertne dvorane. Njegova dužnost je bila paziti na urednost i disciplinu svih članova orkestra i pjevača, održavati instrumente i ostali inventar koji mu je bio povjeren, davati glazbenu poduku svim članovima kneževske obitelji te pripremati sve glazbene priredbe. Svakog tjedna na dvoru su se održavale po dvije opere i dva opsežna koncerta za goste koji su dolazili na dvor. A u privatnim odajama izvodila se komorna glazba. Smatra se kako je u orkestru imao oko 25 svirača i 12 nadarenih pjevača. Haydn se u službi Esterhazija zadržao čak 30 godina, a nakon što je na dvoru umirovljen, dobio je poziv da održi nekoliko koncerata i izvan Beča, odnosno u Londonu, gdje je upoznao svoje suvremenike i velike glazbenike poput Mozarta i Beethovena, kojemu je bio i učenik. Njegov rad i djelovanje u Engleskoj bilo je iznimno cijenjeno, te su njegovi koncerti bili vrlo široko prihvaćeni od strane publike, što mu je donijelo značajnu količinu novca i slave. Biti slavan u ono vrijeme je bila zaista čast. Nakon uspona u Engleskoj, Haydn se vraća u Beč, posvetivši se skladanju sakralnih vrsta uz loše zdravstveno stanje u Beču i umire u dobi od 77 godina. Slijedi nam glazbeni ulomak u kojemu ćete nakon slušanja odrediti izvođače, tempo i dinamiku, te na što vas podsjeća melodija koju ste čuli u ovom glazbenom ulomku. Glazbeni ulomak ćemo zajedno pogledati i poslušati. Thank you.
Nakon što smo pogledali i poslušali glazbeni ulomak, dolazimo do zaključka kako su izvođači simfonijski orkestar, tempo skladbe je allegro, odnosno brzi tempo, dok je dinamika skladbe izmjenjiva, piano i forte, odnosno izmjenjivanje tihog i glasnog. Ovaj glazbeni ulomak vas je sigurno podsjetio na skladbu koju ste vjerojatno pjevali u osnovnoj školi, O Jelena, Jelena. Ovaj narodni napjev gradišćanskih Hrvata još je jedan primjer kako je Haydn upotrebljavao hrvatske napjeve za stvaranje svojih velikih djela. Haydnove skladbe su bile prožete veselim, razigranim i jednostavnim melodijama s čestom prisutnošću narodnih pjesama, napjeva i plesova gradišća. Primjer koji smo slušali bila je simfonija u D-duru, odnosno na napjev Oj Jelena, Jelena. Haydnov opus je zaista bogat i raznolik. Tijekom svoje glazbene karijere stvorio je čak 104 jedinstvenih simfonija, 83 gudačka kvarteta, 14 misa, 3 oratorija itd. Simfonije stoje u središtu Haydnovog stvaralaštva, a neke od najpopularnijih Haydnovih simfonija imaju i nadimke, iako nisu bile programna djela. Na primjer, Simfonija iznenađenja, Simfonija broj 94, u kojoj su vrlo glasni i iznenadni udarci timpana, navodno su služili za razbuđivanje publike ukoliko bi se ona malo uspavala na koncertu. Simfonija od broja 82 do broja 87 nazivaju se Pariške simfonije, jer ih je naručila jedna pariška izdavačka kuća. Dok simfonija broj 92 naziva se Oxford, jer je napisana za sveučilište u Oxfordu. Simfonije od broja 93 i konačno do broja 104 nazivaju se Londonske simfonije, jer ih je skladao tijekom svog boravka u Londonu. S druge strane, Haydn je prvi počeo pisati i djela za gudački kvartet, stvorio je stil klasične glazbe i utjecao na Mozarta i njegovog studenta Beethovena da skladaju djela koja se danas smatraju najvažnijom građom klasične glazbe. Slijedi nam glazbeni ulomak u kojemu ćete nakon slušanja odrediti izvođače, tempo i dinamiku, te koji se instrument najviše ističe. Glazbeni ulomak ćemo zajedno pogledati i poslušati.
Nakon što smo poslušali glazbeni ulomak, došli smo do zaključka kako skladbu izvodi simfonijski orkestar i truba, koja je ujedno i solistički instrument. Tempo je brz, a dinamika je srednje glasna i glasna. Glazbeni ulomak koji smo slušali bio je koncert za trubu u S-duru, prvi stavak. Haydn je, uz Mozarta i Beethovena, glavni predstavnik bečke klasike i klasicizma. Haydn je značajno razvio klavirsku sonatu, gudački kvartet i simfoniju. Njegov raskošan, bogat i vrlo brojan opus nam je samo dokaz veličine Haydna kao skladatelja i učitelja, od kojega su učili kasnije vrlo poznati i uspješni veliki skladatelji poput Mozarta i Beethovena. Slijedi nam domaća zadaća, a vaš zadatak za domaću zadaću će biti da nakon slušanja Haydnove sonate za klavir u S-duru odredite prvu i drugu temu, te odredite kada se javlja ekspozicija, provedba i repriza. Ovim primjerom ćemo malo ponoviti i sonatni oblik. Dragi učenici, došli smo do kraja današnjeg sata glazbene umjetnosti. Budite i dalje vrijedni i ustrajni, te pazite jedni na druge. Želim vam ugodan ostatak dana i do neke druge prilike. Pozdrav!